U Skradinu je službeno započelo automobilističko prvenstvo Hrvatske na brdskim stazama. Šibenski organizatori uložili su velike napore da ovogodišnju 7. nagradu Skradina podignu na još višu razinu, a u tome su im pomogli dubrovački kolege predvođeni direktorom utrke, našim proslavljenim asom Dubravkom Čikorom. Pojačani iskusnim sucima iz Dubrovnika, domaćini su besprijekorno odradili posao. Čak i najveći sitničavci teško da bi pronašli ozbiljniju zamjerku u organizaciji, ponajprije što se tiče sigurnosti na stazi i oko nje. Organizatore, sudionike i gledatelje poslužilo je i vrijeme. Iako su pogledi stalno bili uprti u nebo, najavljeni pljuskovi ipak su izostali. Tek poneka kap kiše zakratko je priprijetila pokvariti dojam, no nebo se ipak smilovalo, pa je satnica tekla prema dogovorenom planu. Jedini ozbiljniji nedostatak bio je prilično skroman broj natjecatelja. Iako se utrka bodovala za međunarodno prvenstvo Hrvatske, prvenstvo regije Jug i županijsko prvenstvo, u Skradinu se našlo samo 46 automobila. Šteta jer sve je bilo spremno za jednu lijepu oktonsku priredbu, izvrsna staza, raspoloženi gledatelji i prirodne vizure iz bajke. Krenimo od najbržih. To je ovaj put bio Ištvan Kavec, koji ove godine brani boje autokluba Dubrovnik Racing. Mađar, koji je već tijekom treninga istaknuo kandidaturu za visoki plasman, a njegov BMW klase 23 s lakoćom se uspinjao stazom dugom 3387 metara. Odradio je naturalizirani Dubrovčanin dvije vrlo ujednačene vožnje, no u prvoj je bio neznatno brži, prošavši ciljem u vremenu 1 minuta, 46 sekundi i 568 tisućinki. Postao je ukupni pobjednik skradinske utrke, pritom odnjevši i pokale za pobjedu u grupi, klasi i prvenstvu regije Jug. Másodszor vagyunk itt. Szerintem egy jó verseny volt, jó idő volt, jó volt a hangulat is, úgyhogy minden rendben volt. Hát igazából egy kicsit nehéz az a pálya, illetve nem nehéz, hanem szűk. Az autónak annyira nem fekszik, de végeredményben nekem tetszik a pálya. Drugo mjesto u generalciji osvojio iskusni Damir Mašić, kojem je ova utrka poslužila kao dobar trening i svojevrsna uvertira za predstojeći europski nastup u Portugalu. Njegova ekipa očito je sjajno pripremila Mitsubishi Evo 9, za čijim je upravljačen član Zagreb Racing tima, ozbiljno zaprijetio pobjedniku Kavecu. Posebice u drugoj vožnji, kada je Zagrebčanin bio samo 0,2 sekunde sporiji od mađarskog kolege. Uz drugo mjesto u ukupnom poretku Mašić je bio najbrži u grupi N, te u klasi N4. Više nema sumnje da se dobro upoznao s japanskom jurilicom koju je nabavio prošle godine uoči sljemenske utrke, ujedno i automobilom koji je prije 2 godine osvojio europski brdski naslov. Dovoljan razlog za optimizam uoči brdskih nastupa za europsko prvenstvo u Portugalu i Španjolskoj. Jako smo zadovoljni, konačno je auto sjeo, složili su dobro auto, dečki evo noćas su došli u 5 ujutro iz Ljubljane. Bilo je stvarno dosta problema, ove dvije utrke u Francuskoj i u Austriji, sad smo to sve riješili. Evo noćas idemo za Portugal s autom koji je stvarno sad, evo, to nam je kao bio trening i auto je stvarno sad vidimo po rezultatu Ištvana Kaveza koji je bio u Austriji 6 sekundi brži, a sad smo u sekundi. A ti 6 sekundi u Austriji, što je on bio brži, je bio rekord vremena grupe N, inače bio bi sigurno prvi. Znači u Portugal idemo, evo, cijela ekspedicija, svi dečki, svi mehaničari, sve ide stvarno sa optimizmom da ćemo napraviti dobar rezultat u Portugalu. Najugodnije iznenađenje predstavlja Petar Dajak, koji je na skradinskoj utrci osvojio 3. mjesto u ukupnom poretku. I on još uvijek traži idealni setup na svojem Audiju, no sudeći prema ovom postignuću, njegova ekipa na dobrom je putu, jer očito tu ima još prostora za skidanje pokoje sekunde. Mladi član Ragusa Racinga osvojio je 2. mjesto u klasi 23, te 2. mjesto u grupi, što će mu zasigurno biti dodatni podstrek u nadolazećim utrkama. Bude li i u buduće na ovoj razini, uz redovite nastupe, mogao bi iskusnijim kolegama poremetiti planove u borbi za slavlje u generalci. Do 2 sata u noći smo na treningu, jučer sam išao probat, znači bila su 2 plaćena treninga, pa smo išli probat auto malo da vidimo uopće, jer praktički to auto i nemate gdje isprobat, to nam je jedina prilika i eto hvala organizatoru što je uopće dopustio te treninge u subotu. I prvi trening sam išao dobro, ali drugi trening mi je propala pedala od kumpluga. Uzrok je cilindar kvačila koji je jednostavno prsnio i onda smo ga dobavili u pola noći i do 2 sata, 2,5
smo ga smontirali. Eto. Ja sam presretan što je auto izdržao uopće utrku jer to je prva utrka ove sezone i auto još nije dobro podešen kako bi trebao biti. Mada je auto još i nov relativno pa ga malo ispitujemo jer je prošlu sezonu odveza samo 2 do 3 utrke prvenstva države i jako sam zadovoljan da je uopće i završio utrku. 4. mjesto u generalciji odnio je još jedan član Dubrovnik Racinga, Maro Slade. Za upravljačem izvrsno pripremljenog Mitsubishija Evo 10 silno se trudio biti bolji od zagrebačkog takmaca Mašića, no u toj želji napravio je nekoliko manjih pogrešaka koje su utjecale na njegov rezultat. Posebice je to bilo očito u prvoj vožnji kada je Slade bio više od 3 sekunde sporiji od najbržeg u klasi N4. U drugoj vožnji bio je brži, no to nije bilo dovoljno za preokret i pobjedu u grupi N. Unatoč tomu, Slade može i mora biti zadovoljan jer bodovi su tu, automobil je neokrznut, a već početkom lipnja vozi se Malačka gdje će imati priliku za novi obračun s konkurencijom. Izlet u Skradin po dobrom će pamtiti i Jurica Majić, član AKK Velika Gorica. U izvrsno pripremljenom Volkswagen Golfu Majić je u 2 vožnje osigurao visoko 5. mjesto u ukupnom poretku. Iako je u prvoj vožnji bio sporiji od Bojana Tomića, Majić je u drugom usponu prema cilju nadmašio svojeg protivnika u klasi H16 za čak 1,5 sekunde. Upravo je njihov dvoboj bio jedan od zanimljivijih jer očito je riječ o 2 vrlo izjednačena vozača u podjednakim automobilima. Bojan Tomić vjerojatno bi bio zadovoljniji svojim nastupom da se u konačnom poretku našao ispred Majića, kako je i najavljivao nakon prve određene vožnje. Ipak vozač autokluba Klek u drugoj je vožnji bio sporiji. Ne može se reći da je riječ o podbačaju jer rasplet je lako mogao biti i drukčiji, no vozač Škode Oktavije sigurno nije bio prezadovoljan svojim nastupom u drugoj vožnji, koji mu je izbio iz ruku pokal za pobjedu u klasi H16. S druge strane, 6. mjesto u generalci ne može se nazvati neuspjehom. Zato se neuspjehom može proglasiti tek 7. mjesto Dejana Dimitrijevića, koji je na treningu i u prvoj vožnji deklasirao konkurenciju. Najbolje to pokazuje podatak da je u prvom nastupu kasnijem pobjedniku u Kavecu pobjegao za više od 3 sekunde. Činilo se tada da članu Zagreb Racing tima nitko ne može ukrasti pobjedu, no u drugoj vožnji uslijedio je šok. Problemi s kvačilom na njegovom Golfu izbacili su ga iz borbe za vrh. Dimitrijević se na brdo iznad Skradina popeo čak 19 sekundi sporije nego u prvoj vožnji. Šteta jer, sudeći prema pokazanom, nesumnjivo je zaslužio pobjedu. No brdske utrke oduvijek su bile posebno zahtjevne za sve dijelove mjenjačkog sklopa, u što se Dimitrijević ovom prilikom uvjerio iz prve ruke. 8. mjesto u generalciji osvojio je Denis Nišević. 2 ujednačenim vožnjama Nišević je za volanom Renaulta Megane uspio iza svojih leđa ostaviti dvojac iz Dubrovnik Racinga, Žarka Knegu i Maru Franića. Možda je mogao i više od toga, no i 8. mjesto u ukupnom poretku sasvim je solidan rezultat za predstavnika autokluba Velika Gorica. U klupskom dvoboju između Knege i Franića bolji je bio vozač Honda Civic. Knego je ključnu prednost stekao u prvom usponu na Skradinsko brdo, te je unatoč slabijem nastupu u drugoj vožnji uspio izboriti 9. mjesto u generalci. Ujedno mu je pripalo 3. mjesto u grupi N i pobjeda u klasi N3. Iskusni Maro Franić morao se tako zadovoljiti 10. mjestom u ukupnom poretku, što je otprilike i objektivan doseg s obzirom na mogućnosti njegovog Golfa i veću motiviranost mlađih konkurenata. Od ostalih valja izdvojiti 11. plasiranog Davora Fabijančića iz autokluba Delta, koji je u svom Citroenu gotovo identično odvozio obje vožnje. U drugoj je naime bio sporiji za 53 tisućinke, potvrdivši da mali, ali eksplozivni C2 teško može brže i bolje. Filip Magdić u još jednoj Hondi Civic Type R vjerojatno se nadao boljem plasmanu, možda i pobjedi u klasi, no Knego je ovaj put bio brži, pa član AKK Šibenik ipak ne može biti previše zadovoljan nastupom. Marko Čoza u Citroenu C2 bio je 13. ujedno i najbrži u klasi A7, a posebno dojmljiv bio je nastup Džive Franića, koji se momački izborio za 14. mjesto u generalci, ali i pobjedu u klasi N2. Za upravljačem Honda Civic ostavio je Franić iza sebe i neke moćnije automobile, dokazavši neosporan potencijal. Pobjede po klasama odnijeli su još Hrvoje Čikor u klasi A6, Neven Križanac u klasi H14, Miroslav Herceg u klasi H17, Mirko Mikulandar u klasi H24, Toni Goleš u klasi 21, te Saša Černeka u klasi SP12. U brdskom prvenstvu povijesnih automobila konkurencija je nažalost bila prilično skromna. Na startu su se našla samo 3 vozila koja zadovoljavaju potrebne kriterije.
Član autokluba Učka Sport Mladen Sigurnjak bio je najbrži među njima, što i ne čudi jer njegov Volkswagen Golf ipak pripada klasi C2, pa je samim tim bio u prednosti u odnosu na dvojac iz klase B3. Sigurnjak je odradio 2 solidne vožnje, a u drugoj utrci poboljšao je rezultat iz prve za više od sekunde. O drugom mjestu, ali i pobjedi u klasi B3, odlučivao je dvojac u 128-icama. Uspješniji je bio Bojan Hlača iz autokluba Grobnik, koji je već u prvoj vožnji stvorio gotovo 5 sekundi prednosti u odnosu na drugi Fiat, za čijim je upravljačem bio Leo Černi iz autokluba Opatija. U drugoj vožnji Hlača je bio i brži, te je razlika na posljedku iznosila više od 12 sekundi. U konkurenciji klubova, prvo mjesto s ukupno 72 osvojena boda očekivano su odnijeli članovi autokluba Dubrovnik Racing, predvođeni Ištvanom Kavecom, uz kojeg su se posebno istaknule već spomenute mlade klubske nade Žarko Knego, Đivo Franić i Hrvoje Čikor. Drugo mjesto osvojio je AKK Šibenik, zahvaljujući bodovima Mirka Mikulandre, Tonija Goleša i Filipa Magdića, dok je treći bio AK Oneum Omiš, čije su boje branili Neven Križanac, Ivan Batalić i Stipe Bekavac. Ova se utrka bodovala i za prvenstvo regije Jug, a tu su članovi Dubrovnik Racinga također bili nedodirljivi, dok se u toj konkurenciji na drugo mjesto probio AK Oneum Omiš, pa se AKK Šibenik morao zadovoljiti trećim mjestom. Spomenimo kako je u Skradinu nastupio i proslavljeni Laslo Šaš u formuli kategorije 2, no povjerenik za sigurnost nije mu izdao potrebnu dozvolu, pa je njegov nastup bio više revijalnog karaktera. Možda je to bila i prestroga odluka, jer automobilističke utrke i onako sa sobom nose svojevrstan rizik. Ipak, svima je bilo lijepo vidjeti jedan takav bolid u utrci uz Skradinsko brdo. U svakom slučaju, otvaranje brdske sezone organizacijski je odrađeno bez pogreške. Doduše, ekonomska situacija u zemlji zasigurno je utjecala na brojnost natjecatelja, no organizatori ipak mogu biti zadovoljni zbog činjenice da je manifestacija prošla bez većih problema i opasnih izlijetanja. Skradin je već tradicionalno uhodana trka. Ljudi je jako vole zato što, iako je brdska trka, je u samom centru grada i uz jednu predivnu atmosferu. Skradin bi trebao živjeti, ima mikrogranit asfalt, ima branike s lijeve i desne strane. Sama općina Skradin podržava taj dio, grad Šibenik, to jest grad Skradin podržava taj dio i grad Šibenik, cijela Šibenska županija, počevši od vatrogasaca, hitne pomoći, policije i tako dalje. I mislim da meni osobno bio malo pritisak, nisam je dugo organizirao, pa evo ponovo sam je prihvatio se i moram se zahvaliti Autokarting klubu Dubrovnik Racing koji nam je pomogao, svim ostalim klubovima iz dalmatinskih gradova. I mislim da je grad Skradin ove godine bio jedno ljepilo da se regija Jug ponovo kvalitetno udruži i krene dalje. Tražite odmor vaših snova? Laguna Poreč čeka vas raširenih ruku. Uronite u zelenilo netaknute prirode. Kristalno plavetnilo mora. Raj za vaša osjetila. Bogatstvo povijesti i kulture. Udobnost i mir za uživanje. Vrhunski hoteli, apartmani i kampovi. Otkrijte nove doživljaje. Poreč, Istra, Hrvatska. Odmor za pamćenje.